Netko je rekao da su kršćani uskrsni ljudi i da drugo ne mogu biti. Ili ako jesu nešto drugo, onda nisu ozbiljno shvatili i doživjeli svoje kršćanstvo. Jeste li umorni? Pokojni Šrag je pisao da kršćanstvo ne može biti umorno, pa eto, prema tome, srdačna dobrodošlica svima i drago mi je da ste ovih dana okupljeni ovdje u Mostaru, u središtu i sjedištu Mostarsko-Duvanjske biskupije, koja se prostire ovdje negdje od Bune pa sve tamo do Šujice. I ovim drugim dijelom još jedne druge biskupije, najstarije na ovim prostorima, a to je Trebinsko-Mrkanska biskupija sa sjedištem u Trebinju, to je ovaj istočni dio, tako da biskup ima ovdje veliko područje, tamo negdje od Trebinja, odnosno Ivanice, granice s Dubrovnikom dole, gore negdje sjeverno do Konjica i cijeli ovaj dio dalje do Šujice. Pozdravljam braću svećenike koji su ovdje s vama, koji vas prate, a ono što je važno za sve vas, ali i za njih, da ta pratnja bude doista onakva koja će sve nas voditi zajedništvu i zajedničkoj izgradnji i onoga što je važno za sve vas, ako se okupljate kao članovi i sudionici karizmatske obnove, pa prepoznajete u sebi djelovanje duha na jedan ili drugi način, da braća svećenici koji su tu da pomognu, a pomognu naravno i biskupima, da se, rekao bih, sva ta sila, sva ta snaga usmjerava prema onome važnom i bitnom, što je bilo bitno i za svetog Pavla, ali je danas za sve nas bitno, a to je ljubav i to je zajedništvo. Kada mi je Fratomislav rekao, Fratomislav je jedan od onih iz Evanđelja, znate, koji kad jednom krene onda ne posustaje, ali onda to on radi onako, rekao bih, na dijelove, ne odjednom sve, ne primamo svi duha odjednom, nego ga primamo ono pomalo, završetak će biti u vječnosti. Tako to Tomislav radi. Onda on polako pošalje prvo jednu poruku, pa onda nazove drugi put, pa onda pošalje treću poruku i onda tako vas dovede vas do toga da čovjek na kraju kaže, kao što Isus kaže, ako mu nećeš barem dati zato što te moli, ali daćeš mu zbog njegove bezočnosti, da te više ne smeta, ali nije to u takvoj situaciji i nije zapravo takva situacija u našem odnosu. To Fratomislav dobro zna i on jako dobro pastoralno radi na jednom području koje nije lagano. Vi, nažalost, znate da mi u ovoj našoj biskupiji i na ovom području, osim što se susrećemo sa ovim, ajmo tako reći, nejasnim, nedefiniranim političkim okvirima, da se, nažalost, još uvijek susrećemo s jednom bolnom situacijom u crkvi, u ovoj biskupiji, a to je još uvijek, nažalost, djelovanje otpuštenih svećenika, suspendiranih svećenika, gdje još uvijek nije na dijelu duh, nije na dijelu zajedništvo, nije na dijelu ljubav, nego sve ono suprotno. I zato ne samo kad ovo završava, do nedjelje, do kada, sutra ili u nedjelju. Evo zato do sutra navečer, pa posebno u svoje molitve uključite ovu biskupiju, uključite ove vjernike, evo i nadam se da su vam svi oni dobri domaćini ovdje, uključite evo sve nas koji djelujemo na ovom području, u ovoj biskupiji, da doista rastemo u zajedništvu, da rastemo u toj svijesti crkvenosti
što to znači biti crkven čovjek, što to danas znači biti katolik u svijetu i da znamo doista u sebi osluškivati to što nam Duh govori i na što nas Duh upućuje. Uvodno dovoljno. Ako bude kasnije koje pitanje, možemo i o tome. Kad sam razmišljao što vam reći, a da to opet ne bude s druge strane, da sad uzmem dokument za koji se nadam da znate da postoji i za koji se nadam da vam ga svećenici ponekad predstave i da vas po tom dokumentu usmjeravaju, gdje je i Hrvatska biskupska konferencija, taj isti dokument je prihvatila i biskupska konferencija Bosne i Hercegovine, koji govori o karizmatskom pokretu i obnovi u duhu u katoličkoj crkvi, i osobito se taj dokument osvrnuo na fenomenološku analizu i pastoralne smjernice crkve. Da to baš ne bude govor o tom dokumentu, nego da bude govor, iako će se možda u mnogim stvarima ponoviti, ali stari Latini su rekli da je ponavljanje majka učenja, pa što više nešto ponavljamo, onda to bolje znamo. Tako isto uvijek čitamo Božju riječ, pa nam nikad nije strana, nego uvijek nešto novo otkrijemo. Htio sam nešto progovoriti o nekim važnim elementima, odnosno okvirima ovoga čemu svi vi za sebe kažete da pripadate i želite to nešto, želite to neko iskustvo, progovoriti upravo o tim nekim dimenzijama koje mi se čine važnima za usmjerenje cijelog našeg kršćanskog života. Radi se možda konkretno o vama koji kažete da pripadate ovom pokretu obnove u Duhu Svetom, ali zapravo radi se o bitnim pitanjima svih vjernika, svih onih koji pripadaju katoličkoj crkvi. Prije, sad je to već više od nekoliko godina, pokojni profesor Ivan Golub imao je jednu tribinu u Dubrovniku, ja sam inače svećenik Dubrovačke biskupije bio, imao jednu tribinu u Dubrovniku i od toga je nastala jedna mala knjižica, a tu je tribinu naslovio Duh Sveti, nepoznati Bog. I u toj knjižici je opisao što sve danas mi percipiramo i razmišljamo i razmatramo kad kažemo tu riječ Duh Sveti, odnosno sila Duha Svetoga, snaga Duha Svetoga. I vjerujem da ste i vi često, ako niste, onda biste trebali postaviti pitanje, pa bez obzira što ste možda i godinama u ovom karizmatskom pokretu, što to znači sila Duha Svetoga i kakva je to sila Duha Svetoga? I kako danas u mojem životu, u životu crkve djeluje Duh Sveti? Vidite, ovaj pojam karizmatski, karizma, haris, milost, Pavao i prva crkva je bila uvjerena da svatko tko je kršten ima tu silu Duha Svetoga. I to je polazište. Svatko tko je kršten ima silu Duha Svetoga. I ta duhovna snaga daje darove i sposobnosti koje bi trebali koristiti svi krštenici u zajednici u kojoj žive, bez obzira jesu li muškarci ili žene, jesu li domaći ili stranci, jesu li robovi ili slobodni. Ta duhovna moć, sila, spominje se u Starom Zavjetu na mnogo mjesta. Hebrejska riječ ruah zapravo znači vjetar, znači dah. Točnije, znači snagu koja je u vjetru, odnosno u dahu. I kad se ta riječ koristi u vezi s Bogom, onda se ona obično prevodi kao Duh Božji.
Zanimljivo je još nešto, da je ta riječ ruah u većini jezika ženskoga roda. Da, mi to znamo da su žene nekad snažnije od muškaraca i hrabrije. Ko je otišao prvi na grob? Kad je Bog podizao proroke u povijesti Izraela, dogodilo se odmah nešto drugo. A to drugo što se dogodilo jest da je onaj zli duh, odnosno Sotona, također izazvao pomutnju podižući mnoge lažne proroke. Mi čitamo u Svetom pismu da je u Ahabovo vrijeme bilo 850 lažnih proroka. Dakle, protivnik tog duha Božjega koristi istu taktiku i u prvoj crkvi, uvodeći na javne sastanke vjernika ljude koji su također izgovarali savršene nadahnute izreke, koje su bile nadahnute, nažalost, ne od duha, nego od demona. I zato je postojala potreba za probom, postojala je potreba za čišćenjem, za nekim, kako će reći Sveti Petar, kamenom temeljnim, da se vidi hoćemo li se o njega spotaknuti ili nećemo. A koja je bila ta proba? Ako kažeš Isus Krist jest Gospodin, znači da je u tebi duh Božji. Ispovjedanje Isusa Krista kao Gospodina, to je taj test. I mi jako dobro znamo i s te fenomenološke razine, i osobito ovi koji su možda malo više od mene u tome, s te fenomenološke razine da u tim modernim današnjim seansama itekako zna biti i ona suprotnost duhu Božjemu i ona druga sila i zla sila koja često izražava naizgled lijepe i plemenite osjećaje, ali nikada neće priznati Isusa Krista kao Gospodina. Ta duhovna moć koju svi imamo, to je kreativna moć. I zanimljivo da se dekret drugog Vatikanskog sabora koji govori o službi laika u crkvi zove apostolikam actuositatem, odatle kreće. Znači apostolsko revnovanje, apostolska sadašnjost, apostolska aktualnost, apostolska revnost. Papa Franjo, ako pratite njegov nauk, a vjerujem da pratite i ono što govori, često govori o crkvi koja je u izlasku, često govori o misionarskoj crkvi. Crkvi koja nije tu samo da bude iz ovih vrata, nego crkvi koja treba svjedočiti, dati svjedočanstvo. Ne silom. Ovih smo dana u Velikom tjednu čitali. Kad god su se kršćani latili mača, sve je krivo završilo. I Isus je to jasno rekao. Ali teško učimo. I zato ta duhovna moć, ta snaga, sila Duha Svetoga je uvijek kreativna. Kreativna isto tako i toliko kao što smo svi mi ovdje različiti. I nema ovdje među nama nijednoga istoga. A opet s druge strane ispovjedamo istu vjeru. Nastojimo živjeti istu ljubav. Trudimo se oko istih dobrih dijela. Klonimo se oko istih onih zala. Ali nismo isti. I još je prorok Joel govorio kako će Bog izliti duha na svako tijelo i kako će proricati sinovi i kćeri, kako će starci sanjati sne, kako će mladići gledati viđenja.
čak i sluge i sluškinje će djelovati u duhu i po duhu. Prema tome, možemo uz ovu prvu tvrdnju da onaj koji doista Krista ispovjeda da je Gospodin, možemo reći i ovu drugu tvrdnju, a to je da je ta snaga Duha Svetoga veoma, veoma učinkovita. I to nam svjedoče svi novozavjetni spisi, gdje pojedine osobe, ako ih promatramo, jasno svjedoče i hrabro i snažno izražavaju ono o čemu trebaju govoriti u ime Božje ili propovijedati u ime Božje. Ovih uskrsnih dana čitamo na osobiti način djela apostolska i što se to događa u prvoj crkvi. Knjiga djela apostolskih napisana je negdje oko 90. godine nakon Krista i osvrće se na to rano djelovanje crkve. S druge strane, Pavlova pisma su također svjedočanstva života prve kršćanske zajednice, tog ranog razdoblja, i ona su nastala negdje oko 55. do 65. godine nakon Krista. Znači negdje 20-ak, 30-ak godina nakon Kristove smrti i uskrsnuća. Oni pružaju uvid u život prvih zajednica koje su vjerovale Kristu i pokazuju na koji način ti prvi muškarci i žene računaju na snagu te duhovne sile, duhovne snage, duhovne moći. I oni su uvjereni da onaj tko se krsti u ime Isusa Krista prima tu snagu. I to nije samo puko teoretsko znanje, da ja nešto znam o svojoj vjeri. Umjesto toga, ta duhovna moć, snaga daje konkretne sposobnosti, talente krštenicima koje oni mogu i moraju unijeti u zajednicu. Osobito u prvoj poslanici Korinčanima sveti Pavao na jasan način govori što i kako trebamo činiti s tim darovima, s tom duhovnom snagom koju imamo. I zato će Pavao, kad počinje govoriti o tome, jasno reći: svakomu se daje očitovanje duha na korist, ali ne na osobnu korist, na korist zajednice. Mi kršćani veoma, barem mi teolozi bismo trebali znati, a to učimo i na vjeronauku, što znači posvetna ili posvećujuća milost koju primamo u krštenju i koja nas vodi i za koju kažemo da nam je garancija vječnog života, jer ako ne umremo u toj posvećujućoj posvetnoj milosti koju smo primili na krštenju, očito nećemo biti u zajedništvu Božjega života. A ovo su druge, harisi, karizme, talenti. To je nešto što u posebnoj zajednici i zajedništvu Gospodin daje ljudima, nama. Pavao, tumačeći to, preuzima ovu grčku riječ haris, koja u doslovnom prijevodu znači nešto poput usluge. Ja sam ti učinio uslugu, ali ne tražim ništa za uzvrat. Poklon, dao sam ti poklon. Naravno da ne računam da ti meni nešto moraš dati. Ili jednostavno blagonaklonost. To je haris. To je milost. To nama Bog daje u svakom sakramentu. Nezasluženo. Jedina zasluga nam je što smo njegova stvorenja. I za Pavla je taj izraz od središnje važnosti kad govori o crkvi,
I odatle od te riječi haris danas imamo ovo za što ste se svi okupili, što nosite na svojim akreditacijama, karizmatska. I onda će Pavao reći, i to on nabraja u popisu, u prvoj poslanici crkvi u Korintu, Pavao kaže, jednomu se po duhu daje riječ mudrosti, drugomu se daje riječ spoznaje po tom istom duhu, drugomu se daje vjera u tom istom duhu, a onda drugome dari liječenja u tom istom duhu, a onda drugome čudotvorstva, prorokovanje i tako dalje i tako dalje. I onda Pavao zaključuje, a sve to djeluje jedan te isti duh dijeleći napose svakome što i kako hoće. Postoji stvarno velika raznolikost tih darova koji je sveti Pavao identificirao, pronašao u zajednici u Korintu. Korint je lučki grad, a u lučkom gradu imate svega, kako onda, tako i danas. I zato je ta poslanica Korinčanima Pavlova veoma razumljiva. Možda iz konteksta koji ću još reći bude shvatljivo. Postoje darovi, kaže Pavao, koji se odnose na sposobnost razumijevanja, na sposobnost propovjedanja. Postoje oni praktični darovi, kao što je iscjeljivanje snagom vjere. Kasnije Pavao spominje dar vodstva, dar pomaganja. U poslanici crkvi u Rimu, u Rimljanima, Pavao će spomenuti utjehu i opomenu. I to je isto dar. Nisam ja danas tu da vas opominjem, da vas tješim. Iskazivanje milosrđa. I onda postaje iz tih Pavlovih riječi jasno, svi ovi darovi su darovi. Haris, pokloni. Ne možete ih napraviti niti kupiti. Ta duhovna snaga koju mi zovemo Duh Sveti je ona koja ih dijeli. I preko njih Bog uzima ljude u službu na način koji njima odgovara i pomaže im da te talente koriste u zajednici. Dakle, to je ta učinkovita duhovna snaga. E sad, još jedan korak dalje. Taj popis karizmi ili darova ili talenata je još impresivniji kad uzmemo u obzir da te prve zajednice, odnosno vjernici prvih zajednica, nisu dolazili iz skupine obrazovanih, nisu dolazile iz skupine bogatih, nisu dolazile iz skupine utjecajnih u društvu, nego iz onih manjih društvenih klasa. I zato će Pavao reći u istoj poslanici Korinčanima, gledajte, braćo, sebe pozvane. Dakle, pogledajte jedno drugo. Nema mnogo mudrih po tijelu, nema mnogo snažnih, nema mnogo plemenitih, nego lude svijeta izabra Bog da posrami mudre i slabe da posrami jake. I neplemenite i prezrene izabra Bog i ono što nije da uništi ono što jest, da se ni jedan smrtnik ne bi hvalio pred Bogom. I upravo ti mali, prezreni, slabi i ludi koji su činili većinu te zajednice u Korintu, njima je Božja milost i Božja sila dana u svim tim darovima. I zato su u Božjoj crkvi ti ljudi u središtu, koliko god izgledalo nekada drugačije. Ali uvijek Bog također podigne u crkvi nekoga koji će nas baš uputiti, malo otvoriti nam oči. Pa ako želite i za milosrđe, ako želite i za izlazak, za evangelizaciju, ako želite i za ove malene. I onda se svi sablažnjavamo kad papa pere noge u zatvoru zarobljenicima. Tako su se i u vrijeme Isova sablažnjavali. Pa čitajmo Sveto pismo.
Ne otkrivamo ništa novo. Samo trebamo zazvati u svim tim karizmama koje smatramo da imamo još jednu važnu karizmu prisjećanja. Crkva živi od sjećanja. Nemojmo zaboraviti. Što mi kažemo u svakoj svetoj misiji? Ovo činite meni na spomen. Euharistija je, kažemo, spomen čin. Mi se spominjemo nečega i u ovom trenutku slavimo. Ali, sad slijedi utjeha, da ne mislimo da je ta zajednica, pa neki Sveti Pavao bio u njoj, nek su i oni imali 100 darova, da ne mislimo da je bila savršena, bilo je tu velikih sukoba. I to veoma opipljivih sukoba. I to Pavlova pisma također jasno pokazuju da su sukobi, takvi sukobi, neizbježni u zajednici duhovno nadarenih ljudi. Kao što jedan klerik može klerika uništiti, ne može ga nitko uništiti. A imaju sveti red. A kao što i kršćanin koji ima tu posvećujuću milost može kršćanina uništiti, ne može nitko drugi. A svi imamo duha, jel? U izobilju. Prvo pismo zajednici u Korintu posebno glasi kao zbirka područja sukoba u zajednici. Zapravo nije iznenađujuće. Budući da su u Korintu bili različiti ljudi koji su dospjeli u taj lučki grad iz različitih dijelova svijeta, sa sobom donijeli različite tradicije, različite kulture. To su bili ljudi koji su odrasli u židovskoj tradiciji, ljudi koji su došli iz Grčke, ljudi koji su sa sobom donijeli pobožnost rimskih kultova. Bili su to siromašni ljudi s onim što su raspolagali. I svi su oni iz različitih kultura, kultova i svega pokušavali živjeti Isusovu poruku, koja je u nekim segmentima djelovala sasvim drugačije nego što su oni to u sebi nosili. I očito je da su postojali različiti stavovi kako to postići. Na primjer, jesmo u crkvi, ali to je rječnik Pavlov. Neki su muškarci u toj zajednici u Korintu, kršćani, s darovima duha, mislili da je sigurno ići prostitutkama, dok su drugi mislili da to nije baš tako. Čitajte poslanicu Korinčanima, 1. 6. poglavlje, 12. do 20. retka. I onaj famozni Pavlov početak, sve mi je dopušteno, ali sve ne koristi. Ali kaže Pavao, neću da mnome išta vlada. I onda nastavlja nauk. Da kako Pavao to misli na svoje Korinčane najprije. Ali mi onda odatle vučemo poruku i za nas danas. I zato će Pavao reći, bježite od bludnosti. Zato će reći, svaki grijeh koji učini čovjek, a izvan tijela je, bludnik griješi protiv svoga tijela. I zato će Pavao reći, tijelo vaše, to je hram Duha Svetoga. A uzrok je upravo to poimanje pojedinaca u zajednici. A onda, neki su željeli odustati od braka i uopće se ne ženiti. Imamo i danas tu kušnju. Evo vam po Hercegovini koliko hoćete neženja i neudanih. Ali ovi u Pavlovo vrijeme su to činili i odricali se ženidbe jer su smatrali Krist će doći uskoro. I ako će Krist doći uskoro, šta ćemo se onda ženiti, a u Kraljevstvu Božjem nema. Danas ne znam koji su im razlozi zašto se ne žene. Ali nisu sigurno da će Krist brzo doći. I Pavao to vidi na jedan posebni nijansirani način. I onda Pavao na taj nijansirani način upućuje svojim Korinčanima. Čitajte 7. poglavlje.
I onda mi smatramo da Pavao tu govori protiv žena. Ne govori Pavao protiv žena, nego govori o percepciji, upravo ovoj. Sada onome što ste mi pisali, dobro je za čovjeka da ne dira žene, ali zbog pogibli od bludnosti i tako dalje i tako dalje. Sve ono što je Pavao rekao ima svoj kontekst. A ponavljam, krenuli smo od čega ili od koga? Da smo svi mi baštinici duha i da je duh u svakome od nas. I onda imate, uz te koji su željeli odustati od braka, onda imate one koji su mislili da se meso iz hramova koje se prodaje na tržnicama može jesti, jer ti bogovi onako ne postoje. Za druge je to bio veliki problem. I onda Pavao uzima i to. Čitajte u poslanici Korinčanima 1. 8. do 10. poglavlje, gdje Pavao jasno govori o blagovanju mesa žrtvovanog idolima. I onda imate u zajednici onih koji su, mi bismo rekli danas, potomci rodne ideologije. Oni su govorili, pa onako će u kraljevstvu neće biti spolova, nema ni ovdje više razlike među nama. Nema više muško, žensko i toliko su ozbiljno odbacili vanjske znakove svoga identiteta, rodne uloge, tako da se odjednom činilo da ti pojedinci koji su bili unutar zajednice, da su stvarno opasnost, da zamagljuju istinu i počeli su odjednom strahovati za ugled te zajednice kršćana. Čitajte 1. Korinčanima 11. poglavlje. A onda je bilo i ovakvih situacija, da su neki imućniji bogataši blagovali obrok na taj način da su sablažnjavali siromašne i nisu s njima dijelili. Čitajte 11. poglavlje. U svim ovim sukobima, iskustvima u zajednici, znamo samo Pavlovu perspektivu, znamo samo ono što im je Pavao rekao, ali ne znamo stavove različitih strana i kako su oni to tumačili i kako su oni to temeljili. Ali u toj cijeloj poslanici Korintu Pavao je vrlo jasno rekao i zapravo on raspravlja i bori se za odgovarajuće odgovore i pokušava ih uvjeriti, stavljajući u središte zajedničku vjeru. Zajedničku vjeru u samog Isusa i svima želi dozvati u svijest, ova zajednica je Božja zajednica. I može biti i može se zvati Božjom zajednicom jedino i samo ako živi zajedništvo u svojoj različitosti. I zato Sveti Pavao na osobiti način u toj duhovnoj snazi vidi najdublji razlog zajedništva svih tih različitih ljudi u Korintu. I odatle onda sva ta njegova utemeljenja, svi ti njegovi pozivi, sav taj njegov govor o različitim darovima, ali ipak jedan je dar nad svima, a to je ljubav. Pavao će u prvoj poslanici Korinčanima također reći, i to je njegova teologija koju danas baštinimo, svi ste vi zajedno tijelo Kristovo, a svaki je pojedinac ud Kristov, ud toga tijela. I Pavao misli na crkvu doslovno kao na tijelo Kristovo. I svi krštenici utjelovljuju to tijelo Kristovo, a svaki se pojedini član shvaća kao ud toga tijela. I kao rijetko koja druga slika, ova slika tijela je veoma prikladna kako bi naglasila važnost tog zajedništva svih različitih članova. I zato nije Pavao uzalud tako jasno i tako plastično slikao i govorio o ovoj
slici poslanici u Korintu, gdje su bile prisutne sve ove razlike i gdje su se događali ovi sukobi o kojima govorimo. I Pavao naglašava važnost svakog pojedinog člana tijela i pokazuje kako su oni koji se općenito smatraju manje poštovanima još važniji. Jer nikad ne znamo kako i gdje djeluje duh. I zato je za Pavla i za prvu crkvu ta duhovna snaga bila vrlo važna, koja se mogla osjetiti u svakodnevnom životu, a mogla se osjetiti kroz povezivanje krštenika jedne s drugima i na taj način činila članovima tog tijela Kristova. I za kraj. Sigurno ste se zapitali, ja se kao biskup stvarno pitam, koji bi naš stav trebao biti prema toj sili, prema tom daru koji ja imam. Kako god taj dar mi zvali ili on izgledao i bio vidljiv u mome životu. I tu će nam Pavao reći, jer od njega potječe taj nauk. I tu će Pavao biti jasan. A opet se on temelji na onome što je Krist rekao. A što je Krist rekao? Puno je rekao, tako. Tražite najprije darove. Tražite najprije kraljevstvo Božje, a sve će vam se ostalo nadodati. Ali onda mi imamo i tu jedan problem, što nam je taj pojam kraljevstva Božjega jako dalek. Nema tamo Charlesa ni Elizabete, ni ove jadne što je oboljela sada, evo neka joj Gospodin bude blizu. Nema u tom kraljevstvu tako. Mi u liturgiji molimo, to je kraljevstvo pravde, ljubavi i mira. Tako molimo u liturgiji. Nema ga negdje zemljopisno daleko. Tu počinje moje kraljevstvo, odnosno njegovo kraljevstvo ili moj pakao. Tu počinje. Dakle, trebali bismo ozbiljno težiti boljim i većim darovima nego što su proroštva i poučavanja. I to jasno pokazuje Pavao u 14. poglavlju. I takvi darovi su bolji jer su od opće široke koristi. A ponavljam, darovi se daju pojedincu ne radi njegova vlastitog posvećenja. Šta će nama svećeništvo radi nas samih? Da budemo sveti? Pa znamo da ima grešnih svećenika. Jesmo grešni. Ali se ta karizma, taj dar nama daje da budemo u službi vama. To je taj naš dar. Šta će meni križ, mitra, ova haljina? Šta će mi? Po kući ju ne nosim. Ali nam se sve to daje da budemo u službi vama. I svaki dar koji bilo koji, tko god ima, daje se da bude u službi, na dobrobit svih. A postoji, to je isto Pavlova teologija, još izvrsniji način na koji se ovaj cilj može postići. Znate koji je to način i koji je to put? Put milosrđa, odnosno put ljubavi. I duhovni darovi su doista prekrasne stvari, prekrasni darovi, ali smo ih skloni podcijeniti. Ili možda tražimo tamo gdje ih ne možemo naći. A i to smo skloni. Kaže jedan teolog, ovih smo dana to mi razmišljali, propovijedali, u čemu se najviše očituje Isusovo božanstvo? Sveti Pavao će to također reći. Isus Krist, trajni lik Božji, i on oplijeni sebe u nemoći križa. Gdje nalazimo najviše snagu djelovanja duha? Kako je ono Gospodin rekao Mojsiju
ili odnosno kako je Ilija osjetio tu silu Božju. Ni u grmljavini, ni u sjevanju, nego koliko god bili divni darovi, ti su darovi prolazni, oni su parcijalni, oni su u komadima. To je isto Sveti Pavao rekao. Vaše znanje, vaše prorokovanje, sve što imate, sve što vršite u punoj snazi duha, to vam je djelomično. Jer doći će trenutak kad toga više neće trebati. Ali kaže Pavao, što ostaje? Eto. A sada ostaje vjera, nada, ufanje i ljubav, ovo troje, a najveće je među njima ljubav. Kako postajemo duhovno zreliji, sve više cijenimo tu vjeru, nadu i ljubav. Kako postajemo duhovno zreliji. I tada sve jasnije vidimo zapravo da je ljubav najveća od svega. I to nam Pavao govori. I završavam. Počeo sam s profesorom. Pitali mi jednom na predavanju profesora Goluba, vrhunskog tog našeg dogmatičara, profesore, kako vi molite to vjerovanje? Kako izgleda ta vaša molitva? Vi znate sve o Bogu. Kako sad vi molite? Šta vi mislite kad kažete vjerujem u jednoga Boga, kad kažete vjerujem u Isusa Krista, kad kažete vjerujem u Duha Svetoga? No nama priča, znate, kad sam bio mlad u punoj snazi, onda mi je naglasak u vjerovanju bio na vjerujem u svemogućega Boga. Stvoritelja neba i zemlje. Sve je to išlo. Kako sam sazrijevao i dolazio u jednu dobu ovako gdje se malo više počne filozofirati, razmišljati, onda mi je naglasak u vjerovanju bio vjerujem u Isusa Krista, Sina Božjega, začet po Duhu Svetom, rođen od djevice, moraš baš vjerovati, napregnuti se i prihvatiti da iza toga stoji doista Božja sila i Božja snaga. Kaže, a kako više starim, sve se moj naglasak vjerovanja prebacuje na vjerujem u uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Amen. Pa to neka bude i ovaj naš zaključak ovih nekih misli koje sam htio podijeliti s vama, da doista u ovo uskrsno vrijeme svi mi živimo kao uskrsni ljudi i vjerujemo u tu snagu duha koju Isus daje svakome od nas, ne zaboravljajući da je milost, ta milost koju primamo dana nama za druge, zvali mi taj dar, tu karizmu kako želimo, da nam je dana za druge i da smo pozvani doista živjeti u ovome svijetu kao Kristovi svjedoci. Hvala vam lijepa što ste bili, tako ste.